Dobrodošli na webinar Kako smanjiti troškove režija Hrvatskog instituta za financijsku edukaciju koji se realizira uz financijsku podršku Grada Zagreba. Ja sam Ana. Ja sam Daniela. Imaš li neki dobar savjet kako uz pomoć mjera ušteda mogu uštedjeti novac? Nekad imam dojam kao da mi novac klizi iz džepa. Analizirala sam tvoje navike tvoje obitelji i imam nekoliko savjeta uz pomoću kojih možeš uštedjeti novac. Trebate poduzeti određene mjere kako bi povećali energetsku efikasnost vašeg doma. Kažeš da trebamo povećati energetsku efikasnost našeg doma. A kako je to moguće i koliko će nas to koštati? Energetska efikasnost je korištenje što je moguće manje količine energije za ostvarivanje određenog učinka. Ako s manje energije ostvarimo isti rezultat, onda su to i uštede za naš kućni budžet. Neke mjere za postizanje energetske efikasnosti traže određena ulaganja, ali treba ispitati njihovu isplativost. Dok s druge strane postoje brojne mjere koje su potpuno besplatne i stvar navika. Kupila sam novi štednjak. Kako ti se sviđa? Električni? Jesi li znala kako su plinski štednjaci isplativiji od električnih? I još nekoliko savjeta. Kad kuhaš, jako je važno veličinu posude uskladiti s količinom hrane koja se priprema i obavezno koristi poklopce tijekom kuhanja jer značajno smanjuju vrijeme kuhanja, ali i potrošnju energije. Trebaš za kuhanje odabrati ploču koja veličinom najbolje odgovara veličini posude u kojoj kuhaš. Imam jednu naviku za koju sam te htjela pitati je li ona utječe na energetsku efikasnost. Kad nešto pečem, vrlo često otvaram pećnicu i provjeravam hranu. Češće nego je realno to i potrebno. Da, to je loša navika. Ako se rjeđe otvara pećnicu tijekom pripreme hrane, manje rasipamo energiju. Svakim otvaranjem gubici su i do 20%. Isto tako jako je važno redovito održavati pećnicu jer nečistoća u pećnici smanjuje njezinu učinkovitost. Kupila sam nedavno i novi hladnjak. Mislim da je ipak malo prevelik. Da, okvirno za 2 odrasle osobe dovoljan je hladnjak obujma 120 do 180 litara, a za svakog dodatnog člana obitelji još 20 litara. Ono što je važno kod hladnjaka je da nikad nisu blizu izvora topline jer se time smanjuje vrijeme rada kompresora hladnjaka, a time i štedi energija. Isto tako je važno da se što kraće drže vrata hladnjaka ili ledenice otvorena. Ima li još nešto što misliš da bi trebala znati? Važno je pročitati upute. Od toga koliko prostora trebaš osigurati, kolika treba biti udaljenost od zida ili drugih uređaja, te koja je optimalna temperatura. A što se tiče održavanja, važno je redovito čistiti prašinu sa metalnih cijevi koje se nalaze ispod ili iza hladnjaka, jer time štediš vrijeme i energiju koji su potrebni da hladnjak osigura potrebnu temperaturu. Razmišljam o kupnji perilice posuđa, ali se pitam je li isplativije prati posuđe ručno. Perilice koje se danas proizvode troše i do 80% vode manje u odnosu na ručno pranje. A što je sa perilicama i sušilicama rublja? Najveća potrošnja energije u perilicama je za zagrijavanje vode, a korištenje opcije hladnog ispiranja štedi energiju. Često sam vidjela kako ljudi pretrpavaju perilice i sušilice i to nije dobro, jer smanjuju učinkovitost njihove upotrebe. Treba se držati propisanih količina i koristiti ekonomični program pranja kad god je to moguće. I broj okretaja perilice pri centrifugiranju je jako važan, jer što je broj okretaja veći, to je kasnije potrebno manje vrijeme za sušenje u sušilici. Još te nisam ništa pitala za bojler i klimatizacijske uređaje. Kod bojlera je važno postaviti optimalnu temperaturu vode. Ona se kreće do 60 stupnjeva. Ono što je važno je redovito čišćenje kamenca. Što se tiče klimatizacijskih uređaja, uvijek je važno održavati optimalnu temperaturu. Ako je, na primjer, temperatura prostora 16 stupnjeva, a želiš je povećati na 20 stupnjeva,
Postavljanje termostata na 25 stupnjeva neće brže zagrijati prostor, ali će zato potrošnja energije biti znatno veća. Vidim da koristiš žarulje sa žarnom niti. Da, jer nisam sigurna jesu li štedne žarulje uistinu efikasnije. Znaš nešto više o tome? Štedne žarulje značajno štede električnu energiju, dulje traju, smanjuju dodatno zagrijavanje prostora, a ekološki su prihvatljivije. Kod odabira žarulje uzmi u obzir njezine tehničke karakteristike, životni vijek, snagu, energetsku efikasnost, ali i uštede koje ćeš ostvariti odabirom određene žarulje u odnosu na drugu. Dobro je i postaviti veći broj manjih izvora svjetlosti u prostoriji i znati kako tamne boje zidova upijaju svjetlost. Kad sam bila kod tebe u kupaonici, vidjela sam da ti kapa voda iz slavine. U pravu si, već neko vrijeme odgađam nazvati vodoinstalatera. Može uštedjeti. Na primjer, perilice višeg energetskog razreda troše manje vode. Ugradnjom perlatora na slavine isto se troši manje vode. Tuširanjem umjesto kupanjem, ograničenjem temperature vruće vode na grijaču za vodu ili ugradnjom vodokotlića s ugrađenim mehanizmom za reguliranje manje količine vode. Vidiš, jako je puno mjera ušteda i mnoge su stvar navika i potpuno besplatne. Ana, hvala ti. Danas sam saznala jako puno informacija o tebe. Možeš li mi još samo pojasniti što znači energetski razred, a što znači energetski certifikat? Energetski razred kućanskog uređaja zamisli kao osobnu iskaznicu uređaja na kojoj piše kolika je njegova energetska učinkovitost. Ta se učinkovitost označava slovima od A do D, s time da uređaji s oznakom A su najučinkovitiji. Uvijek kad kupuješ neki kućanski uređaj koji ima energetski razred, provjeri njegovu dugoročnu isplativost u odnosu na onaj koji imaš trenutno, jer možeš smanjiti račune i za više stotina kuna godišnje. Pitala si me za energetski certifikat. To je dokument koji predstavlja energetska svojstva zgrade. Svaka zgrada može se svrstati u jedan od 8 energetskih razreda od A do G. A su energetski najpovoljnije zgrade, a G najnepovoljnije.